Ja bačva, da je to. Najpoješnije reći. Dolasku prije svega stranačkim prijateljima i prijateljicama, predstavnicima medija. Reći ću da je jedan od osnovnih motiva zašto sam došao ovdje prije svega dati podršku ne samo našem stranačkom kolegu Joški Šupi, nego prije svega istaknuti važnost lokalnih izbora. Ispričavam se, ja se zahvaljujem Toninu na ovim riječima i na činjenici koju je ukazao. A to je koliko su lokalni izbori, koliko su izbori za naše općine, gradove, ali i županije važni. A ja ću vam to pokušati pokazati na jednom plastičnom primjeru i to baš na primjeru Šibensko-kninske županije. Bez obzira na sve prirodne ljepote, bez obzira na sve kulturne znamenitosti, ako pogledamo okvire Dalmacije, Šibensko-kninska županija je na začelju. I po gospodarskoj razvijenosti, po industrijskim pokazateljima i po svemu drugom. Čak na razini Hrvatske, 3 od 10 najnerazvijenijih općina nalaze se upravo na području Šibensko-kninske županije. I sada mi možemo slušati od vlade izgovore i od županijske vlasti izgovore zašto je tome tako. A možemo i reći, odgovori postoje. I prije 52 godine u Šibeniku, potječen iz stare šibenske težačke obitelji. Čača je cijeli život radio u polju, a mater kao krojačica u Reviji. Ono što su me moji roditelji naučili je poštenje, da ništa ne dolazi preko noći i što su me naučili, to je težak i poštan rad. I takvu županiju ja vidim i takvu ću županiju stvarati. Županiju rada, reda i poštenja. Dakle, niti jednoga kandidata se ne plašim, svakoga respektiram. Što se tiče moga dodvoravanja, odnosno osvajanja drugoga dijela biračkog tijela, mislim da je ključ svega program. Mislim da su ključ svega ljudi i s ovim što sam kazao, da ne postoje naši i vaši projekti, već samo postoje dobri i loši projekti, da će ljudi shvatiti da je nakon 25 godina došlo vrijeme da se ovoj i ovakvoj vlasti kaže dosta je, ajmo naprijed.